Evo ministre, prije svega vaša poruka danas sa ove obljetnice. Pa prije svega moja poruka da je general Blago Zadro čovjek velikog srca, istinski domoljub, čovjek iz naroda i čovjek koji je vodio svoje vojnike osobnim primjerom. I to je taj karakter Hrvatske vojske. I vidjeli ste danas jako puno hrvatskih vojnika tu. Vi znate da je Hrvatska vojska tu. Ova vlada je vratila Hrvatsku vojsku u Vukovar. I mi danas razvijamo Hrvatsku vojsku upravo na temeljima Domovinskog rata, na temeljima žrtvi kao što je Blago Zadro, Alfred Kiel, general Andrej Matijaš Pauk i svi drugi hrvatski branitelji. I danas vojska u Vukovaru je tu u funkciji mira, sigurnosti, jačanje gospodarstva i to je naša zadaća. Može li evo ova vlada donijeti i odluku o posebnim odlučima za heroje Domovinskog rata, što sam evo malo pripitala predsjednicu? Pa mi iz pozicije Hrvatske vojske nismo zaboravili, mi smo sve napravili. Zapovjedno stožena škola nosi naziv general Blago Zadro. Središte za obuku vojne policije nosi Alfred Kiel. Časnička škola nosi Andrija Matijaš Pauk. Znači, iz pozicije Hrvatske vojske, baš u našem mandatu ove vlade, Hrvatska vojska je prožeta simbolima Domovinskog rata, upravo junacima kao što je general Blago Zadro. A što se tiče odličija junak Domovinskog rata, to je u nadležnosti Ministarstva branitelja. Ja podržavam sve te inicijative. To je na simboli.